Nije mi ovo potpuno novo, ali neke stvari mi jesu nove. Dojmovi su impresivni od ovih kaciga koja je najbolja na svijetu. To je najbolja kaciga. I sad novi model koji rade će biti još bolji od ovoga sadašnjega. Prodali su francuskoj vojsci, mislim, 20.000 komada jučer. Dakle, to je narudžba na koju je pobijedila hrvatska firma, koja je nastala iz ničega. Gledao sam u tesnoj dvorani, dakle, tamo gdje se testira otpornost svake serije kaciga, dakle, kako reagira na parabelum metak. Hrvatska kaciga, kako reagira francuska, to nije ista klasa. FBI je sad kupio nekoliko tisuća komada, dakle, u SLL. Je stvarno roba. A sve se radi od materijala koji je dostupan svakome, dakle možemo ga i vi i ja kupiti i probati napraviti tu kacigu. Kada će vijeće za obranu? Prenio mi je kao vrhovnom zapovjedniku. Mislim, već sam malo bio možda predirektan kad sam komentirao njegov odlazak u Brisel. Naime, nije dobro da se tako s tuđim radnim vremenom i obavezama raspolaže, da do zadnje sekunde ovoga, ne zna hoće li ići u Brisel, neće li ići u Brisel, ali dobro, to je sad gotovo i pola godine je trebalo premijeru da okupi svoje ministre i ministre branitelja, pa se nadam da će uskoro on odlučiti. A treba se naći i to vijeće za obranu, s obzirom na dinamiku procesa i na očitu namjeru da to bude na dan oružanih snaga, što je 28. a tu odluku bi trebalo donijeti na vladi, što znači da bi prije toga trebalo održati sjednicu vijeća za obranu, nam je tako piše u zakonu, to proizlazi iz Ustava, ali što se tiče poštivanja zakona, vidjeli smo svega ovih godina, tako da, Bog te pitam. Što zvuči koji zunodnice, kad meteorolozi znaju kad je oštra zima, kad vide Indijance da skupljaju drva, tako i vi po nekim zakonima, dimnim signalima. To je još prije meteorologa bilo, još prije meteorologa. To su traperi, kao ovo. Koliko je onda, dakle, po vama onda izvjesno da to bude 28? Nema, direktnije, osim tih dimnih signala. Dakle, ja sam to inicirao, sad to je mogao napraviti i premijer, ako očito nije. To nema veze sa brojem glasova koje je dobila na Vrhovnom sudu, to je mišljenje. Vidjet ćemo u Saboru kad bude sučeljavanje oči u oči sa ljudima koji su je difamirali, pokušavali preplašiti, natjerati da odustane, osobno diskreditirati, izmišljati, lagati, pričati morske gluposti o njezinom programu. Sad ćete imati priliku reći u lice.